oh my goodness, oh my God. Yeah, keep all that shit. And like, this. Oh my goodness, oh my. And this. Here we go. Here we go. Yeah. Yeah. I'm like, oh my goodness, oh my goodness, oh my God, I'm coming with the goodness. Acting like I ain't been in it, like I ain't been pushing my limit. Hold up, wait up, get your weight up. VIP, but fuck around, get the bait up. They shit is made up, straight up. Call me Bobby Tarantino, living on the level, and I'm prophesizing everything we know. Because of the internet, I made a million and another million. That's where the Gambino, he running the realest. I swear he the realest. But anyway, back to the subject at hand. I just perform for an hour, perform for an hour. Zaboravio sam žlicu. I'm like, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my God. I'm like, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my God. Pozdrav svima. Ukratko, mogu da ste vidjeli jedno od mojih tipičnih jutra. Volio bi da se šalim, ali ne. Da, uglavnom, ako vas zanima što jedem za doručak, dakle, to su uvijek ove tu... Ova zobena kaša, a ne znam šta da kažem o njoj, mislim, meni jako mi je dobra, pogotovo sa kokosom, ako niste probali, probajte. Nisu skupe kao prvo, evo sve tu piše, postno, bez laktoze, vegan, ako kakate cvijeće, obogaćeno sa 10 vitamina, ma ne znam, meni je jako dobro zato što brzo je spremim, unutar 3 minute, i pročisti me, znate, evo, pojel sam je prije... ne znam, 15 minuta i mogu priznat da me već malo evo me za minutu. Dakle, prije nego što počnem sa glavnom temom ovog videa, htio bih se ispričati jer ovako dugo čekate za videe. Dakle, jednostavno, evo, ja sam pri kraju faksa i sad imam najviše ovih zadataka, ispita, završnih radova, odnosno jedan je završni rad, imam praksu. Uglavnom, jako puno toga mi se trenutno nakupilo, također i sa Hegom. Tako da, dosta nam je teško snimati videe jer, mislim, mi bi mogli snimiti videe, ali nama nije u cilju izaći na, ne znam, 15-20 minuta, snimiti neke bezveze kadrove i onda vam doći s tim kao, hej, evo, napravili smo video. Želimo napraviti nešto ipak, ne znam, zanimljivije, nešto slično u ovom videu. Želimo da, ne samo da budu poučni, da vas na neki način i zabave, jer to je nešto što ja volim gledati na YouTube-u, tako da želim također i stvarati takav kontent za vas. Tako da, evo, čisto da znate, da vas uputimo zašto videi tako nekako čudno izlaze. Ubrzo bi trebali završiti sa svim tim ispitima i napokon bi se mogli početi ozbiljno baviti sa YouTube-om. Tako da, eto, podržite nas sa lajkom, share-om i subscribe-om na ovom videu i evo, krenimo na glavnu temu ovog videa. Dakle, što je to izdržljivost? Odnosno, kako napraviti što više u nekom treningu sa što kraćim odmorom, a da se isto tako i što manje umaramo. Ili kako povećati, na primjer, svoj maksimum u zgibovima ili propadajima, sklekovima. To je pitanje koje me sve više vas ljudi pita, bilo to na Instagramu ili na YouTube u komentarima. Odnosno, vidjeli su da radim dosta tih challenge-a koji su povezani baš sa tom izdržljivošću, pa ih zanima kako ja to treninge radim, kako ja to vježbam, da mi je to, eto, da mi to tako dobro ide. Dakle, ovaj video upravo bazira na tome, znači reći ću vam koja je razlika između treninga za izdržljivost i treninga za mišićnu masu. Također ću vam objasniti kako da sami sebi napravite trening za izdržljivost i također ću vam pokazati jedan od svojih najdržih setova za izdržljivost. To je jedan od prvih setova koji sam počeo raditi, a baziran je na izdržljivosti, a također je moj najdraži jer sam s njime vidio najveću razliku u samom napretku. Dakle, ovaj video ću podijeliti čisto radi neke jednostavnosti u dva dijela. U prvom dijelu ću ja uglavnom jako puno pričat, tako da ako vam se ne gleda taj teoretski dio, slobodno možete prebaciti na drugi dio. Ovdje će vam biti timeline di koji dio počinje. Ko što sam rekao, ako vam se ne gleda prvi dio, možete prebaciti da vidite odmah trening. Razlika između treninga za mišićnu masu i treninga za izdržljivost. Prije nego što uopće krenem detaljnije objašnjavati razlike između ta dva tipa treninga, prvo ću vam objasniti kako to uopće funkcionira ljudski mišić. Dakle, ljudski mišić se sastoji od tri vrste vlakana koje ga pokreću. Dakle, prva vlakna su spora vlakna. Karakteristično za ta vlakna je da se jako sporo umaraju, zato ih zovemo tako. I druga karakteristična stvar je ta da nam daju, nažalost, najmanje snage. Zatim imamo brza i jako brza vlakna. Ona su zapravo totalna suprotnost od sporih vlakana, jako se brzo umaraju, ali brza vlakna nam daju puno više snage, dok jako brza vlakna nam daju najviše snage u usporedbi sa svim tim trojima vlaknima.
Dakle, tu sad postoji dobra i loša vijest. Loša vijest je ta da je vama već od rođenja određeno koliko ćete vi imati sporih vlakana, koliko ćete imati brzih i koliko jako brzih vlakana. Što znači da već ste predodređeni da li ćete biti bolji u kondiciji ili u snazi. Dobar primjer tome je kad sam išao u srednju školu, imali smo ona testiranja iz tjelesnog. Imali smo sklekove, imali smo trbušnjake i za kraj je bio onaj izdržaj iznad brade na šipci. Dakle, budući ja sam ja već duže vremena tad trenirao street workout, barem 2 godine, ja sam sebi mislio da sam ja tamo najjači, da ću ih ja sve tamo ubiti. Pogotovo u ovom zadnjem dijelu gdje se rade izdržaj iznad šipke, jer jako sam dugo radio zgivo. Naravno, kad smo došli i počeli smo to raditi, mislim da sam izdržao 50 i nešto sekundi, nakon toga sam se jednostavno pustio i pao na pod. Zatim, moj friend, koji u životu zgiba nije napravio, uspio se držati na toj šipci 2.5 do 3 minute, više se ne sjećam točno. Uglavnom, ono što je kroz meni glavu letilo je kako je on jači od mene ako u životu ni zgiba nije napravio. I da sam tada znao ono što sada znam, ne bi se toliko bedirao i ne bi toliko bio demotiviran u vezi toga što je on uspio više od mene. Dakle, ono što je bilo karakteristično između mene i njega je to da sam ja, koji sam trenirao street workout, se bazirao više na snagu. To znači da su moja brza mišićna vlakna puno više radila posao nego spora. Dok je kod njega bilo obrnuto, on je jednostavno bio rođen sa više sporih mišićnih vlakana i imao je puno veću izdržljivost. Zbog toga se on duže držao, a zbog toga sam ja odmah pao. Da smo se natjecali na primjer u sklekovima ili u zgibovima ili da smo dizali utege, ja bi ga definitivno pobijedio. Dakle, to je ta neka loša vijest. Dakle, vi ste već predodređeni, ali kao što sam rekao, sa treningom se brza vlakna mogu prilagođavati prema sporima ili spora se mogu prilagođavati prema brzima, ovisno o tome kakav vi trening imate. Ta vlakna se ne mogu umnožavati, dakle, vi ne možete umnožiti svoja spora vlakna, ne možete umnožiti svoja brza vlakna, ali možete ih pretvoriti iz jedne u druga. I sad je vjerojatno jedino pitanje koje imate je to kako to se treba trenirati, kako bi aktivirali brza vlakna, a kako to se treba trenirati kako bi aktivirali spora vlakna. Da vam ovo objasnim, opet ću uzeti jedan primjer, a to je primjer između maratona i sprinta. Dakle, ono što je zajedničko u maratonu i sprintu je da je oboje sport trčanja. Glavna razlika je u tome što u sprintu pokušavate otrčati 100 metara u najkraćem mogućem vremenu, dok u maratonu pokušavate otrčati 42 km u najkraćem mogućem vremenu. Znači li to da će maratonac trčati jednako brzo kao i sprinter u tih 42 km? Mislim, naravno, nemoguće, jel tako? U sprintu u tih 100 metara pokušavate dati 100% svoje snage. Zato što je tih 100 metara nije toliko velika udaljenost da se brza mišićna vlakna umore do kraja, odnosno da ih do kraja iscrpite. Dok u maratonu morate više trčati na način da uzmete jedan tempo koji je, na primjer, ne znam, 75-80% vaše snage, tako da ne umarate se do kraja, da imate snage istrčati cijelu tu dionicu od 42 km. Dakle, upravo na sličan način na koji se ta dva sporta trče, mi treniramo naša mišićna vlakna. Odnosno, sprinter će u svojim treninzima dati 90-95, možda čak i 100% svoje snage kako bi aktivirao ta brza vlakna. Također će imati duži odmor kako bi omogućio da se ta brza vlakna do kraja odmore, kako bi ih mogao opet početi vježbati sa jednakim tim postotkom snage. Kod maratonca je drugčije. On će u svojim treninzima davati do 75% snage, ali će usto imati jako kratki odmor, odnosno neće davati tim vlaknima da se do kraja odmore, nego će ih cijelo vrijeme stiskat i na taj način će aktivirati ta spora vlakna budući da se ona najmanje umaraju. I dakle, sad se vjerojatno pitate kako to spoznanje prenijeti u street workout. Dakle, kod street workouta imamo 3 glavne stavke kod treninga. Prva bi bila setovi koji se sastoje od repova i zatim imamo između tih setova još neki odmor. I dakle, menjajući strukturu te 3 stavke, mi možemo prilagoditi svoj trening za izdržljivost ili za dobivanje mišićne mase. Dakle, ukoliko ste sad preživjeli ovaj dosadni dio, mislim da je vrijeme da napokon krenemo, da vam na osnovu treninga koji sam sebi napravio objasnim kako funkcionira i kako bi mogli na taj način sebi napraviti vlastiti trening za izdržljivost. Dakle, trening mi se sastoji od 5 identičnih rundi, od kojih svaka ima 7 vježbi. Prvo imamo pull-upove, zatim chin-upove, onda sklekove koji se razlikuju iz runde u rundu,
Zatim imamo uske chin-upove, pa široke pull-upove, široke chin-upove i zatim na kraju propadaje koji će u prvoj, trećoj i petoj rundi biti klasični propadaj, a u drugoj i četvrtoj će biti dips on chair. Dakle, prvo da objasnimo rest. Između svakog seta maksimalan odmor je 30 sekundi, jer kao što smo rekli, ne želimo dati mišićima da se odmore do kraja. Stoga, ako vidite da ne možete održavati ovaj rest, rađe smanjite broj ponavljanja nego da povećavate rest. Nakon što završite cijelu rundu, tek onda uzmite rest od 90 sekundi. Sljedeće dolazi struktura treninga. Dakle, budući da se radi o izdržljivosti za pull vježbe, otprilike 75% treninga su pull vježbe. Push sam ubacio čisto da malo ubije monotoniju i da sa tim push vježbama odmorite pull bez da se zapravo odmarate. Također, dobra stvar kod ovog treninga je raspoređenost vježbi. Naprimjer, vidite da nakon pull-upova imamo chin-upove. Iako su to dvije različite vježbe, oboje pogađaju podjednake mišiće, ali u različitim omjerima. Naprimjer, kod ove dvije vježbe, to je biceps. Ovo je super raditi i u super setu, jer će vam pomoći povećati vaš maksimum. Odnosno, ono što želim reći je da si probate iskombinirati 2-3 vježbe koje pogađaju isti lanac mišića jednu iza druge, od teže prema lakše, kako bi na neki način šokirali taj mišić, na čemu ćete tokom dužih staza biti zahvalni jer možete dobiti odličnu izdržljivost, a i povećat ćete svoj maksimum. Evo ekipa, to bi bilo uglavnom to, podijelio sam sve ono što ja znam o trenzima za izdržljivost. Naravno, ove stvari koje su pomogle meni ne mora nužno znači da će pomoći i vama. Naravno, meni bi bilo jako drago da vam pomognu, jer to je naravno i razlog zašto radim ovaj video. Ali ako vam ne pomognu, ako vam pomaže nešto drugo, slobodno upišite u komentare što je to, tako da pomognete jedni drugima, znači nekima kojima ne pomaže, vidit će vaš komentar, možda će im pomoći upravo to. To je naravno i cilj ovog kanala, želimo eto, pomoći jedni drugima da što prije dođemo do svog gola, do svog cilja u ovom sportu. Evo, sa time ću vas ostaviti, nadam se da ste nešto naučili. Ako jeste, bacite like, share, subscribe. Ako vam se video svidio i želite još ovakvih videa, stavite nam predloge u komentare kakve videe želite vidjeti i možda ih i napravimo ako nam je predlog jako dobar. I naravno, za kraj moram reklamirati naše majice. Napravili smo novi webshop, ukoliko već niste vidjeli. Link će biti u opisu videa i također u Šipka official profilu na Instagramu, tako da možete otići pogledati, naručiti si majicu i javite nam vaše dojmove kako su vam majice, tako da ih možemo napraviti još više. Te da. Peace.